Assalamu alaikum, poštovani gledaoci Televizije 5. Dobrodošli u Savjet uživo. Večeras govorimo na temu Kur'an je lijek i spas. Naš večerašnji gost nam dolazi iz medrese. On je profesor u medresi Osman Efendija Ređović. Sa nama večeras uživo u studiju Televizije 5. Hafiz Nijaz Akanhođić. Hođić. Esselamu alaikum Hafize, dobrodošli na studiju. Hvala alaikum, rahmetullahi wa barakatuh. Hvala lijepa na pozivu, bolje vas našao. I mahsu selam naše i vaše televizije 5. Hvala vam što ste izdvojili svoje vrijeme i evo prešli put, iako je hladno večeras, naravno ceste su polađene, ali evo vi ste ispunili svoje mane, došli ste uživo u naš program. Afiz, evo na samom početku, kao što je to običajno u našoj emisiji, možete li nam i našim gledavcima predstaviti vaše trenutne aktivnosti i poslove kojima se bavite? Pa, o, ono što je dakle standardno jeste vezano za medresu Osman Efendija Režović, i nastavu koju jel onaj obavljam ja sam inače profesor hadisa hlaka i Akajda i otprilike onaj e, sedmični dio radnih obaveza jel su vezane za medresu do podnje. ovaj kao čovjek i kao hafiz Kur ana evo o, ušao sam i u te vode koje na neki način sad obavezuju čovjeka da ima svakodnevno jel virt takozvani ili obavezu obnavljanja Kur'ana, tako da evo i pored ovih redovnih obaveza u medresi svakako jel, odvojimo uh, dio dana i u obnavljanje Kur'ana. Ono što bih još izdvojio i kazao jest činjenica da evo uh, ja sam sa suprugom prije 15 dana bio u Njemačkoj gore jednu sedmicu. Česti smo gosti dakle i unutar Bosne i Hercegovine i van Bosni i Hercegovine što na neki način eto predstavlja jednu kako bi rekao obavezu dodatnu nama ovaj i u smislu fizičkog odvajanja od kuće, a Boga mi u smislu psihičkog i mentalnog i duhovnog pripremanja za takve aktivnosti. Tako da je to, mogu kazati, i to je jedan ovaj, veoma važan moment u našem životu. Dosta slobodnog vremena provodimo sa mladim ljudima u ovim nekakvim na filama dodatnim aktivnostima, a po najviše opet sa svojom djecom, sa Muazom i sa Mađidom, ja eto volim ovaj, ulagati uh, uh, u svoju porodcu, brak i u svoju djecu, a već rezultate, alhamdulillah, ja i moja supruga Hafiza imamo, dakle i moja zimać su česta djeca, ovaj, uh, posebno ulaganje oko Hifsa Kur'ana, a onako u globalu kazano čuvanja naše djece, ne do Bog od ovih poroka koji jesu vani. Dakle, mislimo da je važno biti fizički uz našu djecu, a uz to fizičko druženje ide i ova komponenta. Dakle, ova, evo imali ste i priliku i čuti i vidjeti mažda česte gosti na ovim večerama Kur'ana. Uči Kur'ana, na pamet, čestiti i muaz isto tako, ali on je ovaj, kao mlađi još čestitiji, tako da eto taj dio vakufa dajemo i svojoj djeci. Ono što opet ostane slobodnog vremena, a, tu su roditelji, obiđemo moga oca, malo pčele, malo eto povrtljarstvo, malo ne znam nija bašta i tako dalje. Red je da se malo čovjek obnovi. Eto, otprilike to bi bilo to. Sve su to lijepe aktivnosti. Evo naravno treba u našim gledaocima spomenuti da prve učenje vašeg mađa da mogu poslušati na YouTube kanalu njegovog. Tako. da vide o, kako, kako, nas, na on na poseban način naravno uči. Moja je majka imala običaj kazat rahmeti oj duši ovaj, kad čuje mene da učim, pa bi ovako kaže ima ko svojoj majki da uči. Eto ja sam doživio sad da mogu to kazati, evo prenosimo taj manet na svoju djecu, a to je na kraju krajeva najveća radost rotelja, da vidi kako i njegova djeca napreduju u tom pravcu. Tako pa eto da Allah bude jako boda zadovoljan sa tim svim šal. Našim gledalcima želim napomenuti, naš Hafiz je bio gost u šestoj emisiji Savjet uživo. Evo večeras se emitujemo 79. izdanje. Prošle su dvije godine dana i evo hvala Bogu mi nastavljamo sa našim programom. Ono što želimo vama, pošto gledalci, na početku naše večerašnje emisije reći, odnosno pozvati vas da nas možete kontaktirati putem našeg kontakt telefona 033 862 950 i naravno na naš mobitel možete slati vaše SMS poruke na Viberu u Whatsappu 061 205 105. Ne zaboravite i naš Facebook profil da također možete postaviti vaša pitanja i pratiti uživo ovu našu večerašnju emisiju. A sada ćemo ukratko predstaviti našeg večerašnjih gosta. Hafiz Nija Zagan Hođić rođen je 17. maja 1976. godine u Zenici. Završio je fakultet islamskih nauka na Univerzitetu El Azhar te stekao zvanje profesora islamske teologije. Nakon završetka školovanja vraća se u Zenicu i počinje raditi u Ensar Džamiji kao drugi imam. U medresu Osman Efendija Ređović dolazi 2006. godine i već 13. godinu radi na mjestu profesora Laka Hadisa i Akajda. Prevao je knjigu Moral vjernika autora Amra Halida, stekao je titulu kafiza Kur'ana pred komisijom Rijasjeta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini zajedno sa suprugom Hafizom Adisom Agan u periodu od 15. do 30. novembra 2015. godine. Čest je gost predavač u džematima širom Bosni i Hercegovini i dijaspore. Otac je dva sina, Moaza i mačita. Pošto gledalci, mi se vraćamo našoj večerašnjoj temi, a to je Kur'an je lijek i spas. Evo Hafize, u nazivu teme naveli smo da je Kuran časni lijek. Zašto je Kuran lijek i kako Kuran može biti lijekiv. Lijek, ljudi? Uh, lijek uh, termin lijek je dva puta upotrebljen u Kuranu. Šifa prvi put u slučaju Kurana on u šifa al Kuranima šifa onwardin i u Kuranu mi objavljujemo ono što je lijek i što je milost za uh, uh, duše vjernika. Termin lijek se još jednom upotrebljava u Kur'anu i to u kontekstu meda. Jehruđu min butuniha šeravun muhtelifun elvanuhu i iz njihovih utruba izlazi piće koje je slatko. Ovaj ajet je spomenut, objavljen u suri Nahal, pčele. Dakle, može se ovako donijeti jedna, da kažem, jedan zaključak. Kur'an je lijek za naše, naše duše, za naša srca, za naše umove, a med je lijek za naša srca. E sad ovdje ja hoću da nešto malo analiziramo. Zašto, je, zašto sam spomenuo ovaj ajet o medu? I zašto spominjem suru An-Nahl? Allah Želešanu u suru an -nahl? ako evo, gledaocima preporučujem, kad jel, budu slobodni, neka pročitaju ako išta u prijevodu naići će na sljedeći zaključak. Sura Nahl obiluje spominjanjem Božih blagodati. I odmah na samom početku Allah Đelešanuhu spominje recimo blagoda stvaranja nebesa i zemlje halaka se val arda bil Pa onda spominje stvaranje čovjeka halekal insane min nutve. Val ena'ame halakaha. Onda stvaranje životinja i koristi koje mi imamo od životinja, da su nam one za, na usluzi, da, da nosimo na njima, da, da, nam daju kožu, da nam daju i tako dalje i tako dalje. Čak se spominje ovaj, i, i recimo uh, ajet o vodi. Uh, Allah Želešano je spustio vodu da bude nama ovaj, za piće, da ne citiram sve ove ajete, jel, na uštedi vremena da radimo. I tamo negdje 18. ajet spominje se onaj često citirani ajet u sure Nahl, wa in ta'udu nijamete Allahi la tuhsuha. Ako vi nabrajate Allahove blagodati prema sebi, vi ih nećete nabrojati. Kažu mu Fesiri da sura Enahl može i da se zove sura Enijam. U njoj su mnogobrojni blagodati. Blagodati koje idu, po, kako bi kazao, po prioritetu od najviše razine, pa do onih blagodati koje eto nisu baš na toj nekoj visokoj razini. E sad, u samom početku se spominje ajet u kojem Allah lešanovu kaže Estaidu bila junezilul mela ikete birruhimin emri, ala min ibadi. Spominje se ovdje, dakle, objava. On šalje meleke sa objavama robovima koje on odaberi, dakle, poslanike. Jedna analiza. Spominju se blagodati a Kur'an je lijek. U suri en nahl mnogobrojne blagodati, a na prvom mjestu je blagodat objave. Ovdje se nama šalje važna poruka. Zato se upravo u ovoj suri spominje opet drugi, drugi lijek, a to je med. Kao da nam se poručuje, Allah vam je dao blagodati. I te blagodati nisu date onako. One su date da služe čovjeku, odnosno da ih insan iskoristi. A od ovih blagodati, obzirom da je na prvom mjestu spomenuta blagodat objave, mi dakle izvlačimo zaključak, da je najveća blagodat koju je Allah dao insanu upravo objava. E sad, to je blagodat ukoliko koristimo tu blagodat, onako kako je Allah odredio, onako kako je korisno za čovjeka. Šta se može desiti ako insan ne koristi te blagodati? I to se u suri nahal spominje ovdje u jednom ajtu, sta idu bila wa iza qile lehum maza anzela rabbukum. A kada upitaš njih šta je vaš gospodar objavio, kalu satirul l'evalin, priče drevnih naroda. Ovdje je jedno upozorenje. Kur'an je nama poštovana, braćo i cijenjene sestre, blagodat koju treba da koristimo za liječenje naših duša, srca i naših umova. Kao što je i med blagodat koju možemo iskoristiti onako kako Allah propisao, da jedemo i da jačamo naša tijela. Još ću spomenuti jedan ajet. Dakle, sve ove blagodati su da mi njih koristimo. One su nama podređene. Sve na svijetu što je Allah dao, dao insan, halifi, svome namjesniku. Kažu u jednom ajetu, Sehare lekum ma ma min. Sve vam je podrijedio. Vraćamo se na ove blagodati. I Kur'an je među ovim blagodatima. Onda mu fesiri kažu, tefsirići ovaj ajet, Teshir se spominje, dakle, po, o, o, jel, podreživanje tih blagodatinstva. Pa kažu, postoje dva podreživanja ili teshira. Teshirul erd i teshirul nefs. Da podredimo dunjaluk, kosmos, da iskoristimo, evo ono što je Allah dao od blagodati iz zemlji, ono što je dao iz blagodati u zraku, što je ne znam na vod i tako dalje. I evo mi smo svjedoci da današnji čovjek to koristi. Evo i mi koristimo blagodati. Ja sam došao autom, evo koristimo blagodati mobitela i tako dalje i tako dalje. A drugi teshir ili počinjavanje je počinjavanje nefsa. Izuzmimo sve, dakle, sve blagodati na jednu stranu. One su podređene nama, ali ovu blagodat koju Allah Želešanuhu spominje, a to je objava, ona nije podređena nama u smislu da je, dakle, kao što su ove materijalne blagodati, nego Allah Želešanu kao da nam poručuje vi morate biti podređeni toj blagodati. I kada tu blagodat ne možemo iscrpiti. Ne možemo iscrpiti. I, I zapravo ćemo dobiti pravu, kako bi kazao, blagodat Kur'ana ukoliko se podredimo tom Kur'anu. Svjedoci smo kroz, histo, kroz historiju Islama da je Kur'an učinio od onih koji su pokazali da ne mogu gori biti. Dakle, Arapi džahili, od zakupavanja svoje djece, od alkohola, od, od, od a su heroji. Zašto? Zato što su oni shvatili na pravi način ovu blagodat. Da apsolviramo. Zašto je Kuran lijek jer se spominje kao blagodat u suri Nahal, gdje su mnogobrojni blagodat i gdje je mije kao lijek spomenut, ali u smislu da ja i vi shvatimo da mi Kur'an trebamo koristiti u smislu da se podredimo njemu, odnosno njegovim, njegovim jel, ovaj naredbama. Htio sam da izbjegnem ono klasično jel, uvođenje lijek u smislu za srca, za smireno, za ne znam nija, evo, depresiju koju jest, to je sve Kur'an. Ali evo da, dakle, da, da kažem, jedan tefsirski osvrt na suru Nahl i evo ovo što nam je Allah želešanuhu, jel, ovaj kroz te ajete kazao. Bit ćemo sretni, bit ćemo zdravi. Taj lijek će nam korist ukoliko se mi podredimo Kur'anu. Jedna predaja... Zjad uh, ibn Lebi, čini mi se da se o njemu radi, ovako ukazuje poslanika s Havima, doći će vrijeme u kojem će nestati znanja. Ukazuje im šta će se sve dešavati u budućnosti. I sad ovaj čovjek iznenađen, znači će doći vakat, a da neće biti znanja. Poslaniće, mi učimo Kur'an, mi podučavamo Kur'an, našu djecu podučavamo Kur'an, naša djeca podučavamo. Dakle, ovo su generacije koje žive uz Kur'an. A onda mu poslanik kaže, fekuletke umuke teško tebi u ono u slobodnom prijevodu jel Za, iako si jedan od najučenijih u medini zar ne vidiš recimo kršćane i židove kojima je bog dao tevrat i inžil, ali od toga nemaju ništa ostavili su to po strani kao da je postani kazao evo muslimanima današnjici imat ćete kuran i on jest lijek šifa un varahme ali ako u, u, Ukoliko ne budete podreženi Kur'anu, koliko bude Kur'an negdje na distanci od vas i samo privremeno ili povremeno budete tražili taj lijek, neće biti lijeka kao što evo ni kršani ni židovi po hadisu kako stoji, jel, nemaju ote vrata i in inđila. Džaba svjetlo ako ga ne znamo upaliti. Upravo tako. Upravo. Naravno, Hafize, evo, kroz vjerodostojne hadise u više predaja došlo nam je da je objava Kur'ana časnog počela u mjesecu Ramazanu dobro poznatim riječima i kolegice halek uči čitaju u ime gospodara koji stvara zašto je zašto su važne ove riječi i koliko je vrijednost njihovih poruka ja sam danas na jednom času eto sticajem okolnosti upravo spominjao ovaj slučaj objave i kažem djeci razmišljam o tome onako čisto moje slobodno razmišljanje prva objava je uči objavljuje se onome koji odgovara ma ene bikari. znamo da je poslanik bio u mi da je bio nepismen. Jedna, jedna neko moje, moje, razmišljanje, jedna analiza. Je li poslanik i prije poslanstva ocijenjen kao sadikun emin? Znamo svi da jeste. Je li njegov moral bio na visokom stupnju? Svi znamo da jeste. Postavljam sebi pitanje, zašto Allah čovjek objavljuje moje čisto razmišljanje na prvom mjestu ikre koji je na vrhuncu morala? Dakle, čovjeku koji je nepismen, iako je moralan bio, iako je vrhunac morala, Allah je objavio, to je u stvari poruka nama. Kao da se želi kazati, obrazovan, načitan i moralan su u stvari puni pogodak. To je onaj spoj koji bi trebao da bude, ovaj, da kažemo, jel, a, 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 formula za rješavanje danas problema. Dozvolite mi da napravim ovu paralelu. Prva objava je Ikre. Ima li ona veze sa prvim stvorenim čovjekom, Ademom a.s. I te kako ima veze. Analiza kuranska. Allah Želešanu odlučuje da stvara... Adem alayhis salam. Znamo kako ovo izkala Rabbuker ilme laike inni ja'ilun fi ardi khalifa. Kada je Allah odlučio da stvori insana, šta se desilo s melekima? "Ka'lu etej'alu fiha man yufsidu fiha? Zar ćeš stvoriti nekoga ko će biti a, a, uzrok nereda na, na na ovom svijetu?" Onda kažu meleki: "Nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddis. te slavimo. Odgovor je bio: "Ja znam ono što vi ne znate." Šta to nisu meleki znali? koja je to vrijednost bila Adem a.s. Zbog čega je poslije ta skupina Melika seždu poštovanja učinila Adem a.s. Va'alleme Podučio ga je. Adem a.s. je u dženetu imao sposobnost obrazovanja, sposobnost podučavanja. I zbog toga je, dakle, ako možemo kazati ovu, ovu, ovu prvu bitku ili raspravu, čak u džennetu dobio zahvaljujući ikre. Allah ga je podučio pojmovima. Kojim pojmovima? Adem Ali Selam ima zadatak da dođe na ovaj svijet. Ne zna kako će živjeti na ovom svijetu. Ništa nije zatekao jel, ovaj, kao, kao što mi danas imamo. Treba se snaći, treba posijati, treba živjeti, treba preživljavati. A te pojmove Adem je mogao naučiti. Ovdje se osvrćem i vraćam se na ovu. Čime su preferirali svoju vrijednost meleki? Mi te slavimo. Dakle, njihov tespih, njihov ibadet, njihova pokornost u njihovim očima je bila vrijednost kod gospodara svjetova. Ipak, na kraju priče, Allah Želešanuhu je dao prednost ovdje obrazovanju u odnosu na ibadete. Možemo malo svesti na ovu današnjicu braćo i sestre, mi i danas gledamo, evo, a, kamere su uključene i u Meku, i u Medinu, i diljem muslimanskog svijeta, i diljem ovog svijeta. Mi vidimo pune su džamije, mi vidimo da se klanja, a, suze se roni, suze se liju, uče se dove, stanje muslimana se ne, ne mijenja. Šta je sa ovim dovama? Šta je sa ovim ibadetima? Adem i selam je dobio bitku sa ikre u džennetu. Kako mi mislimo dobiti onda bitku na ovom svijetu? Naravno, i badeti da, dove da, to nama sve treba, ali bez nauke, bez obrazovanja, mi ne možemo ništa posebno da uradimo. Referišimo se samo na, evo, kuranske priče od Ikre, iako je poslanik bio najmoralniji lik, ipak je prva objava, to je poruka nama, Moral, može i dijete biti moralno, ali to ne znači da ne, ne treba ići u školu. Samo sa jakim obrazovanjem, sa ovom misijom koju mu je Allah Jošan, da može da preokrene svijet, može da ljude, kako bi kazao, namami u ljepotu Islama. Evo Adam alihi selam. Iako meleki su, dakle, osvrnuli se na taj svoj tespi, ipak je ono njegovo va'alleme, odnosno Allahova milost prema njemu da može da stiče znanje, prevrnula ili, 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 bila je prednost u, ovo, ovoj raspravi sa Melikima. Dakle, bez ikre mi ne možemo danas evo da napravimo ništa posebno u, u, u ovom našem stanju. Hafize, koliko Kur'an ističe važnost jedinke? Možete li nam navesti evo neke primjere usli, uspješnog pojedinca i koji su razlozi za to? A, ja evo spomenuo sam Adem Aleyhisselama. Dakle, Adem Aleyhisselam u nije bio poslanik. On je bio čovjek nakon ali a.s. zanimljivo je, dakle, kad, kad se uči Kur'an, zaista treba o njemu razmišljati. U prvom džuzu se spominje još jedan primjer insana, koji je naravno bio poslanik, ali je prošao određena ljudska iskustva. Negdje sam prošao u mi smo ljudska bića koja prolaze duhovna iskustva. Hoću se kazati, nismo mi meleki. Meleki su duhovna bića koja prolaze samo svoje iskustva, ne mogu biti ljudi. Ali mi ipak možemo postizati ove dreže. Ibrahim Ali Isselam i ovaj primjer uspješnog čovjeka upravo se veže za njeg. Tamo, ne znam, 17. 18. stranica, nebitno. Wa izibtela Ibrahime, rabbuhu bi Kada ga je Allah Želešanu u određenim naredbama stavio u kušnju. Kakve je to kušnje Ibrahim Ali Isselam imao? Znamo da su njegove kušnje počeli prije poslanstva. Može neko kazati, vi govorite o čovjeku koji je bio poslanik, jeste, ali Ibrahim Ali imao kušnju, oca Azera, kao dječak je gledao oca koji svojim rukama kleše kipove. I to je bolilo i selama Dakle evo, nije bio poslanik tada, to je jedna od kušnji koju je on na svoj način pokušao da, dakle, znate ono, one kuranske ajte kada on razgovara sa svojim ja ebeti, zašto to radiš, dakle, razgovara sa njim. Sljedeća kušnja, puno je kušnji koji je Ibrahim a.s. Al, dobio, naredbi koje su mu proizvele kušnju, razbijanje kipova, poslije toga je bačen u vatru. Recimo kušnja sa sa, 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 sa naredbom da ostavi svoju čeljad, odnosno svoga sina i suprugu tamo negdje gdje nema vodi, Kušnja koju je imao sa Ismailom alaihi salamom. Ja ebeti if al ma tu'mer, pa mu sin kaže, dakle, vidio sam inni era menamik, ezbahuk, vidio sam naredbu gospodara svjetova svoje, svoje čedo da moram žrtovat kao kurban. Sve su ovo kušnje pred kojima razum stani. Kako je Ibrahim ahi salam ovdje u ajtu, kako je on iznio te kušnje? Perfektno. On ih je na najbolji način učinio. On ih je, dakle, bez pogovora, bez razmišljanja. Svako od nas bi kalkulsao kako ženu i dijete da ostavim tamo gdje nema vode. Ali je Ibrahim a.s. imao nešto. Imao je puno povjerenje u gospodara svjetova. Znači Hafiz je primjer ovog žrtvovanja djeteta, tako, tako se spominje svaki bajram, kada trebamo žrtvovati, prinijeti kurban, spominje se, mu Fesiri spominju da je Ibrahim a.s. na cijelom dunjaluku volio najviše svoje dijete, tako nikad niko nije volio. Da. I zato je Ibrahim a.s. postao Allahu blizak, dobio je naziv Halilullah, Halilu. Halilu. Allaho prijatelj. Dakle, simbolika je sljedeća. Ono što najviše voliš, on je najviše žrtvovao. Mi muslimani danas, evo, nalazimo se u stanju kakvom se nalazimo. Pravimo neku paralelu. Kako da budemo uspješni, a, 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 uspješne jedinke? Evo nam uzora u Koran. I dok nije bio poslanik, šta je činio? Imao čvrstu vjeru. Sve što uradim, bit će Allah uz mene. Ako Allah uz nas, šta nas onda briga ili šta nam fali koje je protiv nas. Iako dakle, je Grahim u to vrijeme bio sam protiv kipova. Tako je. Dakle, pazite situaciju u kojoj on kao jedinka ostaje tamo da bi dakle, učinio ono što je učinio i, i vrhunac inteligencije nije polupao sve kipove. Zamislite kako bi to bilo? Dakle, scena ko, od koje bi se Hollywood bi napravio da kažemo fantastične scene, filmove koje bi mi upijali gledajući jel to, to, to sve. Zamislite tu scenu kada se oni vraćaju i kada odlučuju da ga bace vak... kada shvataju, e, to je on. To je onaj koji uvijek nama pravi ovdje probleme. On je jedini ovdje. Pogledajte danas šta se dešava. A, a, u, u ovoj eri a, a, masovne komunikacije, pogledajte koliko nevažne stvari privlače našu pažnju. Ja sam danas jedan status na Facebooku napisao, Bože, pomozi nam da razlikujemo korisno od beskorisnog znanja. Pogledajte koliko nam se na raznim televizijama serviraju budalaštine i koje, nažalost, imaju prođe i mi, ali hvala Bogu, mi nismo opet, dakle, o, ljudi, da kažem, usmjereni ka ovom ahiretskom, svjesni ovoga o, o čemu ja govorim, nismo jedinke kao što je bio Ibrahim u ovoj situaciji. Hvala Bogu, evo imam ja vas, imate vi mene, evo imamo televiziju, mašala naše porodice, naši džemati, ali od nas Allah Želešanu traži. Hoćete biti uspješni, evo Adem, ali i obrazujte se. Hoćete biti uspješni, evo Ibrahim, ali i Selama, kušnje koje dolaze, imajte vjeru u Boga. On što je dao od kušnji sigurno je haerte i nema malo usri sren, i nema malo I doći sa tom kušnjom sigurno velika slast. Jer neće Allah dati kušnju koju ti ne možeš da iznesiš. Ja se bojim da često mi Muslimani, dakle, evo pogledajte česte rasprave, ne znam, dajmo svesti, evo, sad će lijepi ramazan, pa ne znam hoćemo te teraviju klanjati 20 ili ćemo klanjati 8, sve nešto nagađamo da što manje žrtve imamo. Naravno, ne, o, ne, nećemo osporiti to, ali to dovodi upravo u pitanje našu sposobnost da se žrtvujemo. Kažu jedna, jedna izreka, Ferk bejne na bejne sahabe, ennehum temennev el dženne bil amel, wa nahnu netemenne al dženne bit temenni, a, su djennet, a hrlili su u džennet dijelima evo džihad, evo borba, evo sadaka, evo sve živo. Dakle, puna je historija, pune su jel, ovaj, čitabi ti, ti A mi počesto žene samo tražimo u dobama. Dakle, uspješan primjer Ibrahima je zato što je svaku kušnju shvatio ozbiljno, vjerovao je, imao je povjerenje gospodara svjetova i na perfektan način je to odrađivao. Upravo se u vjerodostojnim hadisima spominje da će određeni poslanici biti dovedeni kao svjedoci na sudnjem danu, poput da. Eju Bala i Salama koji je imao najveće iskušenja i tako dalje. I to su odlični primjeri. Naravno, takve ljude se uvijek treba ugledati jer oni su bili od krvi i mesa, a prolazili su mnogo veća iskušenja nego što mi imamo danas i što ćemo imati. Hafiza u Kur'anu časnom se mnogo spominju drevni narodi i njihov, nažalost, tragičan završetak. Zašto su propale ove zajednice i koji je razlog za to? Ja počesto volim ovaj opet se vraćam na, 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 na ajete iz i samo prvog džuza, samo prvog džuza. Dakle ne moramo duboko ulaziti, pomalo razmišljati, čitati i praviti određene paralele. Evo opet ću se referisati na ajete 6. i 7. Govori se o benu Izrail. Čest primjer naroda, odnosno naroda koji je bio tvrdoglav. I uh, ona stranca koja počinje Wa idna dzejna kum min nekom su al Allah Želešanuhu je stavio na određene kušnje. I jedna od kušnji je bila, faraon se zarekao da će svu mušku u djecu da pobije, da pokolje, da, da utuši i tako dalje. I onda kako Kur'an tu objašnjava, je su mu nekom su'a, ju zebih o nisa, fi bela umir rabbikum Pa druga kušnja, Onda dolazi Allahova želešanu kako bi kazao, milost. Wa ith farakna bikumul Dao je Allahu olakšicu. Iako je Faraon potjeru dolaze do mora, a onda Allah želi šanuhu dozvoljava tom narodu da svojim očima vide milost, odnosno muđizu. Otvara se more. Wa idh farakna bikumul bahre, wa agrekna ale fir'aun, wa entum tenzoru. Vi ste svojim očima vidjeli da je silnik propao. Mi često evo danas slušamo dakle, ovi razni silnici, diktatori u svijetu, pa često kad doče, ničija nije do zori je sjala. Zamislite situaciju u kojoj su Benu Israil, onoga koji je se zarekao da pobije njihovu djecu, udavio se pred njihovim očima. Dalje je ovdje kako stoji u Koranu, pa onda onaj slučaj sa, sa, sa Musaom. wa dva adna Musa erba ine ثُمَّ u الْعِجْرُ zalimu. زَالِمُ ovdje spominje, evo, bila vam je kušnja, ali ja sam vas iz te kušnje spasio. Kao roditelj kad djetetu govori, evo sine, pa slušaj me, pa daću ti. Na neki način možemo uporeti ovaj dijalog gospodara svjetova i ovog naroda. Evo, jel vam bila, da kažemo, kama nad glavom? Evo, Allah vam je dao svoju milost. Onda nakon te milosti, mi smo uništili tog faraona. Šta se dalje dešava? Kako vi odgovarate na ove moje blagodati? Vi na moje blagodati odgovarate tako što kujete sebi tele. Šta dalje Allah Želešanu kaže? Dakle, narodi zašto su propali? Onda ih Allah Želešanu upozorava. Thuma feuna ankom im badi zalik, I opet smo vam oprostili. Dakle, grijeh za grijehom. Blagodat za blagodati. Allah potvrđuje svoju milost. Le, a zašto svoju milost? La alakum tešku rum. Kako odgovara ovaj narod? Da li je dole u Kur'anu stoji onaj ajat iz odnosno ja Musa. Oni su se obratili Musa. Eto ko došli su tobi. Hoće oni vjerovati gospodara, ali imaju uslov. Le nu'mine, odnosno vjerovati Musa kao postan. Le nu'mine leke hata ne Mi ćemo tebe slijediti i vjerovati nakon svega ovoga, ali ti nam pokaži gospodara traže nemoguće. Ja, Vidite, je da takve ali pazite o čemu se ovdje radi. Dakle, niz ajeta ukazuje, evo vam blagodat, a vi je prekršite. Evo vam blagodat, a vi je prekršite. Budite zahvan, a vi je opet prekršite. Sljedeća situacija ovdje se spominje o izkale Musa, ali kao ona naredba o kravi. Li kao mihi, inna je murukum en bakara. Allah vam naređuje da zakolijete kravu. I potom, jel, a, po o, ovom dijelu je i sura Bekara nazvana. Kakav je njihov odgovor bio? Efetet na huzuva. Jer se ti to sa nama šališ. Propao je ovaj narod. Pogledajte niza. Allah daje blagodat. Ovaj narod ne zahvaljuje. Allah daje blagodat. Ovaj narod se izigrava sa poslanikom. Allah daje blagodat. On ne vidi blagodat. Zašto volim danas u našem vremenu spominjati ovaj primjer? Bojim se da i mi bošnjaci naročito počesto nismo svjesni blagodati koje uživamo. Prije svega blagodati, slobode koju smo stekli šehijskom krvlju. Slobode je da svoj din islam uživamo u punom kapacitetu u ovoj državi. Počesto smo svjesni da nismo svjesni, dakle, počesto sam, dakle, vidim da nismo svjesni blagodati a, a rizka na fake koju je Allah dao. Kako to znam? Dosta nezadovoljstva, dosta pesimizma, dosta je neke priče koja, dakle, pa počesto, evo i sociolog, evo danas sam gledao jednu emisiju gdje, gdje ljudi, ja sam bio prije sedam, deset dana, stalno sam na zapadu. Ja vidim kako i ljudi tamo živi. Ja sam nedavno u, u, u medresi imamo jednog učenika, a sestra mu je završila i on je, a u Americi su tamo. I pitam jedan mi je detalj ostao zanimljiv. Kada je bila akademija njegovoj sestri, došla, došla je poroca, imaju manjeg brata. I jedan detalj mi je privukao u pažnju. On maše zastavicom, on je ono na, na vidnom mjestu, drago njemu sestra završava i sve je to super, ali maše zastavicom, znate li čijom zastavicom, kojom zastavicom, ne Bosni i Hercegovine, nego Sjedinjenih američkih država. To je djete koje je rođeno tamo, ali baba je otišao možda 2000. -te godine. I meni je to privuklo, pa naravno djete to, nisam ja to njemu zamirio, ali jest ponukalo jedno razmišljanje u meni. Pitam brata od tog dješaka. Kaži mi, št, kako, kako zavoliti tu zastavu? Šta je ta Amerika dala vama? Kaže, profesor, mi kad smo došli, ja to znam, moji su punac, puncavo merci, socijali smo dobili. Naš Bošnja, čestit, o, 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 kako bi rekao, ponosa, neće dugo na socijal da budi. Oni su onda naš posao. Pa kako? Rade po dva posla. Pa koliko treje taj posao? Jesu li dobili išta džaba u te državi? Bogan profesore, sve radi ovo je izjava dječaka, momka koji živi tamo i znam i ja dakle imam dosta jel raje koja to može da potvrdi mama ide u četiri ujutro mama se vraća u četiri popodne ne znam babo i mama tek se nekad navečer vidi kako se voli ta država kako se voli ta zastava kako amerikanci uspijevaju da iznjedrije toliko ljubav Bošnjaci koji su bili, evo 50 godina znamo onog sistema, Bošnjaci koji nisu imali punu slobodu. Nedavno analiza emisija nekad i sad od onog čestitog dobrog reportera pa prikaz stanovništva i tamo se prikazuju Jugosloveni, prikazuju se Srbi, prikazuju se Hrvati, prikazuju se ostali, Bošnjaka nema. Gdje je zadovoljstvo sa onim što smo dobili? Zar je moguće da mlad čovjek u 20. godinama danas priča kao pesimist koji bi, ne znam, najradije išao na šišu, drogirao se i tako dalje? Ovo je, nažalost, uništilo Benu Israil. Allah daje blagodat. Šest medresa, fakulteta, možemo da uzimamo znanje. Mašala, u Leme nikad više nije bilo. Evo, što kažu, blagodat se rasprostrla. Naše je da to prihvatimo i da uživamo u tim blagodatima. Drevni narod, evo ja spomenu jedan primjer, Benu Israil uništeni su zbog činjenice, Allah daje blagodat, oni je ne vide, oni je prekrše, daje blagodat da bili zahvan, oni naprotiv idu dalje. Molim dragog Allah da nama da pamet, da ovo vrijeme iskoristimo u nabrajanju blagodati, iskorištavanju blagodati i zahvaljivanju dragom Allahu na taj način osjetit ćemo taj lijek o kojem smo malo prije govorili. Tek tada će naša prsa biti puna imana sreće i zadovoljstva. Pa zar treba vjerni čovjek biti nesretan zbog toga što evo na Dunjalku nešto fali? A spominjemo malo prije Ibrahim koje koji je djete svoje htio ti da, da, da žrtvuje, a svjesni smo da kulun nefsin zajkatul idemo na onaj svijet. Ovo je samo prolazna stanca. 50, 60, 70, 90. Nema veze. Bogatstvo. Ne bogatstvo, siromaštvo. Idemo svi na onaj svijet. Vjerujemo u džennet. Zar trebamo biti onda nesretni zbog toga što je usvalilo nešto? Da buda što kažu, da bude hajra od što što govorimo i meni i onima koji nas slušaju, da ne budemo poput Benu Israil. Čak evo ovdje ja sam navodio paralelu, to često spominjem u kontekstu imama. Dakle, mi danas nemamo musa, mi nemamo poslanika. Koga su Benu ili mrcvarili? Koga nisu slušali? Poslanika. Mi danas naš, na, na našu sreću, hvala Bogu, imamo u Lemije što nikad nismo imali. Gotovo naša svaka džamija ima za Kur'ana, magistra, doktora, gdje potaje slušati. Dakle, mi, ja nisam dakle, 40 godina, ali se sjećam vakta kad nismo, dakle, imali smo imame, ali danas su ti imami akademski obrazovani ljudi. Dakle, Hudbu koju možete da čujete u bilo kojoj džami, to je hudba da se zapiši i evo da se primjenjuje. Dao nam je Allah želešanu blagodat. Nemamo poslanika, ali imamo tu našu lemu. Slušajmo u lemu, slijedimo ono što oni govore, slušajmo Kur'an, slušajmo sunnet i primjenimo ono što jel, dolazi iz tih naših izvora. Tako je, Hafiz, evo dok vas slušam upravo, razmišljam, vi zaista iskoristite maksimalno svaki sekund vremena koji vam se pruži u medijskom prostoru i to je jedna od blagodati koju, znate iskoristiti. Pa evo mi ćemo sada napraviti pauzu. Poštovani gledalci, za dvije, tri minute ponovo se vraćamo u savjet. Već govorimo na temu Kur'an je lijek i spas. Naš gost je profesor u medresi Osman Efendija Ređović, Hafiz Nijaz Agan Hođić. Brzo se vraćamo u savjet. Bop, bop, bop. Vraćamo se ponovo, poštovani gledalci, u emisiju Savjet uživo večera 79. izdanje. Govorimo na temu Kur'an je lijek i spas. Naš gost je profesor u medresi Osman Efendija Ređović, Hafiz Nija Zagan Hođić. Hafiz, evo, dobar dio emisije ste posvetili i govorili ste dosta o toj praktičnoj primjeni Kur'ana. Na neki način se, evo, nadovezujemo. Ono što je najbitnije za vjernika jeste ta praktična primjena Kur'ana u svakodnevnom životu. Najbolji primjer i poznato je li onaj primjer pravednog halife Omer ibn Hataba koji je učio ajet pa ga primjenjivao u praksi. Na koji način hafize treba živjeti Kur'an u praksi? Pa evo upravo Omer ibn al-Hatab je najbolje to pokazao. Dakle, prvo treba da se upoznamo sa Kur'anom, da naučimo ono što nam on govori i onda one jel naredbe praktični da primjenjujemo u svom životu. Na početku smo jedno govorili jel kako je to Adem ali selam bio uspješan i kako je Ibrahim ali selam bio uspješan. E, Vidjećemo ako a, ako analiziramo kur'anske naredbe da se one mogu ovako svrstati u a, jel ovaj po prioritetima Naravno nisu sve isti, ist, ist, istog značaja, ali u svakom slučaju ovaj, kao čovjek, kao jedno ljudsko biće nismo mi u stanju sve to da primijenimo. Naravno dobro bilo da onda to i poredamo po svom prioritetu. Evo često se priča o ovom prioritetu odnosno prvoj objavi IKRE. Svako od nas to zna i evo samim obrazovanjem zapravo mi primjenjujemo prvu Božju objavu koju je Allah dao kao milost nama, a svome poslaniku tada u pećini hira. Naravno, tih prioriteta ima još u skladu sa, evo ja sam Hafiz Korana, ja imam malo težu obavezu, dakle puno to učim i onda bi trebalo i puno da to jel, i primjenjujem. Ali evo uzimajući u obzir da ne znaju ljudi svi šta se nalazi u Koranu. Onako čisto razmišljam e, pragmatično. Nema gotovo niko od gledalaca, vjerujem u to 100%, a da ne zna recimo suru kul audhubi felek i suru kul nas. Šta nas uči te sure? Pogotovo danas u ovom vremenu kada se često uh, pomeni i, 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 i ovaj, predimenzionirano uh, priča priča o utjecaju džina, o ne znam nija, to me pomalo i žalosti. Dakle, nedavno ovaj, sam imao situaciju, žalbu da a, a, dijete ne može da uči, a najvjerovatnije da se radi o sihiru. Kao nikako ne uči. Onda ja kažem ovaj osobi koja mi je postavila pitanja, ako je po tome, ja sam pun sihira. Jer niko od nas odvolje, odmilja, naravno možda ja sad u ovim godinama da, ali i moja djeca su onda pod sihirom. Nije lijenost ono što se zove sihr, to je prirodno stanje svakog čovjeka. Evo sura Felek i nas nas uči da ovaj, samo da prijevod pročitamo, da tražimo zaštitu od svakog zla. Kod koga? Kod gospodara svjetova. Nemojmo tražiti ni u zapisima, nemojmo tražiti ne znam ni u nekakvim hamalijama, nemojmo tražiti ni u onim programima iza za ne znam da nam čitaju šta će biti sutra i tako dalje i tako dalje. A to bi puno olakšalo svakome od nas jer počesto, nažalost, imamo tu famu, malto ne da džini upravljaju našim svijetom. Evo, od gledalaca i, i, i svih nas, dakle, nema niko a da ne zna kulhu Allahu ahad. Sura koja nam ukazuje na tevhid, na jednoću gospodara svijetova, na to da su naša usmjerenja samo ka gospodaru svjetova, Pa kriza sa novcem, kome ćeš se obratiti gospodaru svijetu? Kriza u porod, kome će se obrati gospodaru svijetu? Jedna od sura koju moram spomenuti, sigurno je, svi znaju koji nas gledaju, vela asr, Inna li insana lefi husr. Praktična primjena Kur'ana. O muslimani današnjici, vodite računa. late zulu kadema abdin jeum el hatta yusele an. Životu. Dakle, neće, nećemo položiti račun dok nas Allah ne upita u što smo potrošili život. Vrijeme. Čitav život pa mladost. I gdenim hamsen kabla hamsen. Iskoristi pet, prije pet. Iskoristi slobodno vrijeme prije zauzetosti. Vela asri inna li insana lefi husr. Danas kada muslimani, nažalost, najviše gledaju serija, najviše su na društvenim mrežama, najviše komentarišu, troše vrijeme, neprocjenjivo bogatstvo. A onda se nađe neki drugi krivac. A onda krivas. je neko drugi kriv. Pa da to svoje vrijeme potrošimo, evo, samo u primjeni jedne sure, jednog asr, tako mi vremena. Ako hoćete da znate vrijednost godine, pitajte studenta koji je izgubio godinu. Ako hoćete da znate vrijednost mjeseca, o, o, ovo često citiram, pitajte ženu koja je rodila u osmom mjesecu. Jer obično to dijete ne, ne, ne ostane živo. Samo jedan je mjesec. Hoćete da znate vrijednost sedmice, pitajte urednika sedmičnog časopisa. Ne može u osam dana učiniti. Gotovo je, dobće otkaz. Vrijednost dana, pitajte čovjeka koji zarađuje sa desnog kata. Kad mu kaže poslodavac nema više posla, daj samo još jedan dan. Vrijednost sata, ašika koji čeka sastanak sa dragom. Vrijednost minute, čovjeka koji zakasni na voz. Naravno, gore modernim zemljama. Jer jedna minuta je dovoljno. Hoćete da znate vrijednost sekunde, pitajte čovjeka koji je izbjegao udes. Mi kažemo sekunda. Hoćete vrijednost stotinke, pitajte Amela Tuku. Jer Amel kad osvoji zlato ili srebro, samo je stutinka razdvajala. Dakle, evo primjera da nam Allah Želešanu kazuje koliko je vrijeme. i nema ente e jamun ma dude. Ti si vrijeme, o insanu. Kad potrošiš minutu, kad potroš, potroš, potrošio si sebe. Evo praktične primjene Kur'ana. Po prioritetima, to sigurno svi znamo. Ne moramo dublje ni otići. Ikr učimo a, a, evo, felek i nas, primijenimo tu zaštitu onako kako je Allah Želešanu, često o tome govorim, pa da je Allah Želešanu htio da nas optereti time, onda bi dao neku dužu suru da budemo avidetejn. Ne bi dao ove dvije lahke sure, puzmi, abdest, lezi, prouči to i vidjet ćeš, otiće te vesvese šetanske od nas. I evo, vela asr, iskoristimo vrijeme u ono što ja, je... Naravno, dakle, Fatiha, kao majka. Ma Fatiha, Fatiha, kitab, dakle, nudi im mnoštvo. Svi mi to dobro znamo. Ono što znamo, dakle, pokušajmo dio po dio pomalo u skladu sa našim slabostima. Dakle, svako od nas ima određene slabosti. Možda neko jel, ovaj, koristi dobro vrijeme, ali evo evo obrazovanje, što kažu, put koji ima početak, nema kraja. Tako je. Hafize, u našem svakodnevnom životu jasno je da se ne možemo neprestano družiti sa Kur'anom časnim. Međutim, Potrebno je svakako odrediti pristup kako se na najbolji način družiti sa Allahom uzvišenom knjigom. Koji je to najbolji pristup u druženju s Kur'anom? Pa ja nad, o, odgovor na to pitanje mogu dati iz perspektive čovjeka koji je naučio Kur'an na pamet i druži se sa Kur'anom. Dakle, kao Hafiz Kur'ana i kao čovjek, a pogotovo ću ovdje svoju suprugu Hafizu Adisu spomenuti, kao osoba, kao majka, kao domaćica, a, koji smo a, a, istovremeno imali svoje radne obaveze i roditeljske obaveze i, i, i išli smo dakle iz visokog zencu na presušavanje ovaj, sedmično, pa poslije ono kada je bio jel, ciklus svaki dan da se presušava svaki dan, pa u Sarajevo smo dolazili, vidjeli smo da u 2015. godini u 24 sata Allah Želešanu je dao beričet ili bereket kao 48 sati. Bereket vremena. Bereket vremena smo mi osjetili. Naravno, ovaj, često pitaju ljudi kako ste to mogli. Bez Božije bolje, bez Božije milosti, bez Božije podrške to sigurno ne bi bilo. Ali smo mi vidjeli, dakle, tehnički, praktično, morali smo praviti određene planove. Mogu vam kazati, ovdje opet govorim, evo i selam im svoju suprugu, to sam često isticao, kao domaćica kao supruga kao majka na kojoj je ipak sve ovaj, da kažemo sva procedura je bila da kažemo polazište od nje ja sam i bio i popeglan i na, moja su djeca bila po, i imali smo da jedemo ona je uspijevala to sve čak su nas u kolektivu jedne prilike znalo se dešava da nas iznenađeno pitanje a zašto ste vi već došli dotli nismo ni znali da tu radimo da, da tu radite dakle kuran oslobađa bereket kuran oslobađa e sad kako se najbolje društi, dakle ovo govorim iz perspektive hafiza Kur'ana. Ali nama Allah Želešanuhu u dan od sabaha do Jaciji. Svaki vakat mi moramo proučiti nešto od Kur'ana. Svaki vakat mi sigurno smo 50 minuta slobodni i pod abdestom. Obavezno i, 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 i vjerovatno i poslije namaza 50 minuta. Svako od nas može tih pet vaktova iskoristiti. Evo po jednu strancu to je pet stranica dnevno. Neka jedna stranca bude jel, i da posebno da se onako tabiri, da ne bude učenje. Evo to je najbolji način. Hvala Bogu sad. O, po jedan aj, po ajeta jedan ajeta da proučimo. Evo, može se naći dakle vremena. Opet malo prije sam kazao koliko se troši vremena na, na, televiziju i ostalo. Danas sam se malo našalio sa ovaj učencama ovaj ova šminka i ostalo dakle kad evo na televiziji gleda kontam nakon rekao da bože dragi uljepšavamo svoje duše koliko uljepšavaju djevojke, eto ta svoja lica, gdje bi nam kraj bio? kolika briga da to sve bude cakom pakom ako je svadba, ako je, ako je. A ovaj, da toliko brinemo jel, u našim dušama gdje bi nam kraj bio. Hvala Bogu, imamo danas auta, imamo ove mobitele. Često vidite danas omladina stavi one, one, one slušalice, jel, hodaju pa slušaju pa izgubljeni. Da i sreće evo da što više tada koristimo, jel, da učimo Kur'an, odnosno da slušamo Kur'an. Ja volim recimo ponavljati kad vozim auto, često sam i u autu, ovaj, pa nam bude prilika, čak se zna desiti, recimo mađit, zna naučiti po pa, pa nekad i po strancu Kur'ana. Pustimo, pa onda horski mi učimo i onda to malo bude ovako i, i zabavno. Testiramo se da vidimo muaz, mađit i tako dalje. Dakle, evo, koristi svaku priliku kada smo slobodni da se družimo sa Kur'anom. je poslanik s.A.V. je rekao prenesite od mene pa makar jedan ajet. Naša obaveza je širiti ljepotu i vjere drugim ljudima koji nisu imali prilike osjetiti ljepote i čari naše uzvišene vjere dini islama. Na koji način evo možemo razvijati tu ljubav prema časnom Kur'anu? Pa ja, dakle, osnov uh, za, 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 i temelj da se postavi sve kako treba jeste porodica. Uh, pogotovo kada se radi o maloj djeci pod broj jedan roditelj imaju jednu veliku odgovornost spram svoje djece i od malih nogu trebaju navikavati i učiti svoju djecu. Evo malo prije kaza, ovaj, kada hoće da spava, da legne, pa pusti mu nekog lijepog jel, ovaj, kariju, čača kurana, jer djece će ovaj, lijepo odrastati, to će mu, jel, ovaj, što kažu, ulasti u njegovu podsvijest i sutra mu neće to biti strano. Dakle, roditelji su, da budem otvoren, po mene naj, najbolja prilika da se razvija ljubav prema Kur'anu od mladala dobi kod njihovih vlada. Naravno, evo, mi imamo danas i priliku, ovaj, posebno mi je istakao dakle, a, a, činjenicu da je veliki broj a, a, karija koji lijepo uče Kur'an. Melodično učenje Kur'ana, vi, vi ste svjedoci da zadivi i one koji ne vjeruju u Kur'an. Evo, zapadni svijet često vidimo pa kaže, ostao bez teksta kada je čuo Kur'an. Ima ona, ona, ona emisija... A, a, onaj crna zlumac, kako se zove, pa kaže najljepši zvuk koji čuje zvuk je zana. Dakle, melodično lijepo učenje Kur'ana, ono, ono, ono osvaja. Tako da je dobra prilika svakome onome ovaj, ko evo, ima večer Kur'ana, eventualno evo CD, da uzme pa umjesto tamo, ne znam, nija nečega, neka, neka to jel pusti. Lijepo je isto, ja bih to ovaj, isto preporučio, evo, ja sam večeras uglavnom pričao iz Kur'ana, Kuranske ajte sam na, na neki način tefsirio, tumačio na bazi tefsira, pa eto i nešto iz, iz naših vremena ovaj. Lijepo je često govoriti ljudima te poruke Kurana, da ljudi vide u stvari šta se od toga krije. Primjer radi, meni bude divno iskušenje kad recimo učenici dobiju informaciju Esbab Nuzul ili Esbab Urud za hadis, pa desilo se nešto, pa je onda Allah Želešanu objavio. To je, recimo, idealna prilika. To su sve, dakle, metodi koji bi mogli na neki način da ovaj, otvore srca svih onih koji, evo, imaju neku rezervu ili eventualno ne slušaju dovoljno da, da puno više slušaju. Hvala Bogu, evo, zahvaljujem dragom Allahu Želšanu i na televizijama poput vaše, dakle, aferima vam ovo što radite, to je, dakle, malte ne 24 sata, evo, i od ove emisije i svih lijepih programa sadržaja e, prije je bilo dva, tri kanala, pa šta se ponudi? Hvala Bogu, sad ima evo televizija koje nude i mu kabelu da se uči. Tako da, eto i to je jedna lijepa prilika. Afice, došli smo pred sami kraj naše večerašnje emisije. Došli smo do dijela kada naš gost upućuje savjet sedmice našim gledalcima. Izvolite. A, ono što bih kazao večeras jeste sljedeći. Sigurno je da nismo zadovoljni sa stanjem u kojem se nalazimo danas. Da li kao jedinka, da li kao porodica, da li kao društvo, da li kao džema, da li kao umet islama. Naše nezadovoljstvo, hvala Bogu, ima lijeka, ima rješenja. Rješenje strategiju je dao Allah Želešanuhu. Samo jedan ajet, inna allaha la yugairu ma bi kaumin, hatta yugairu ma enfusihim. Neće Allah izmijeniti naše stanje dok mi sami sebe ne izmijenimo. Obzirom da sam pričao u Kur'anu, još bih ovo kazao, izmijenit ćemo svoje stanje na način da promijenimo svoj odnos pram Kur'ana. Zato vas molim, poštovani gledalci, i sebe i vas, prvo trebamo naučiti čitati Kur'an. Naučiti učiti Kur'an, naučiti razumijevati Kur'an, naučiti shvatati Kur'an i na kraju ono što je i, i, i krajnji cilj, naučiti primjenjivati Kur'an u svom životu. Tada ćemo vidjeti ovu promjenu koju Allah Đelešanovu govori, a molim dragog Allaha da nam u tome pomogne i da nam olakša. Afize, zaista je zadovoljstvo bilo razgovarati večeras sa vama. Hvala vam što ste došli u 69. emisiju Savjetu uživo. Hvala i vama. Živi izravi bilo. Allah vas nagradio. Amin. poštovani gledalci, bilo je ovo 69. izdanje emisije Savjet uživo. Večera smo govorili na temu Kur'an je lijek i spas. Naš gost je bio profesor u medresi Osman Efendija Ređović u Visokom, Hafiz Nija Zagan Hođić. Do naše naredne emisije vi svakako ostanite uz program Televizije 5. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.